Dragi vjeroučenici, hvaljeni Isus i Marija, dobrodošli u još jednu video lekciju iz vjeronauka. Naša današnja tema je unutrašnjost crkve. Ja sam Ružica i još samo danas ću biti vaša vjeroučiteljica. Nakon ove lekcije moći ćete prepoznati osnovna obilježja unutrašnjosti crkve, navesti pravila ponašanja na svetim mjestima, prepoznati najvažnije sličnosti i razlike unutrašnjosti kršćanskih crkava, pokazati stav poštovanja prema svim svetim mjestima. Upute za rad pročitajte sami. Ova izvanredna situacija u svijetu i u našoj domovini povezala nas je i okupila na ovom mjestu. Ipak, onaj koji nas drži na okupu je sam Gospodin. On je rekao, gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam i ja među njima. Isus je među nama, nevidljiv očima, vidljiv u našoj vjeri, opipljiv u našoj ljubavi. Sve ono što molimo s njim, lakše se dobiva. U ime svih nas uputit ću molitvu nebeskom Ocu za naše obitelji. Molimo te Bože za sve obitelji naše domovine. Učini da one budu kuće vjere u kojima je radost biti zajedno. Obnovi snagu zajedništva i ljubavi u našim obiteljima i daj da jedni drugima budemo svjedoci vjere. Amen. Obiteljska se zajednica okuplja oko zajedničkog stola, a vjerska oko oltara. Okupljanje oko ta dva stola daje snagu za sve nedaće na koje nailazimo i čini nas radosnim. Ovaj mozaik iz jedne crkve prikazuje Isusovo čudo umnažanja kruha. Čudo s kruhom nije prošlost. Ovo je slika i primjer što on na još čudesniji način čini svaki dan kad slavimo svetu Euharistiju. Ne zaboravimo, već skoro 2000 godina događa se čudo s kruhom na našim oltarima. Pretvara ga u kruh svoga tijela. Pogodi, koja je ovo crkva? Nekima je zadatak bio lagan, jer su prepoznali svaku crkvu. Vjerujem da ste svi prepoznali barem dvije. Nedavno ste ovo učili na vjeronauku. Bez obzira što su ovo tri stare dame, a ova župna crkva je vrlo mlada, i bez obzira što se one razlikuju i po izgledu, stilu, veličini, sve su one uređene tako da se u njima mogu održavati euharistijska slavlja i slavljenje ostalih sakramenata. Vjernici se u njima okupljaju na liturgiju ili crkveno bogoslužje. Uršula iz 6b. Crkva je zajedništvo u vrijeme koronavirusa. Razmišljajući o svojoj najdražoj crkvi, shvatila sam da je baš ona posvećena onom što nam je sada najvažnije. To je crkva Gospa od zdravlja. I zdravlje, i crkvu, i nedjeljnu misu prije nismo doživljavali kao dar. Tek sada shvaćam koje smo vrijednosti imali u životu. Nije ni sada strašno. Moji roditelji se dobro sjećaju rata i kažu da je mnogima bilo mnogo, mnogo teže nego što mi sada možemo zamisliti. Dobro nam je jer možemo pratiti mise i molitve na TV-u, pa se tako osjećamo povezani sa svim vjernicima koji u tom trenutku mole na cijelom svijetu. Ipak mi nedostaje nedjeljna misa. To je poseban trenutak koji nas okuplja. Život bez drugih je siromašan život. Zato je dobro da sad budemo strpljivi, da koronavirus završi i da se možemo vratiti zajedničkim misama u našoj lijepoj crkvi Gospa od zdravlja. Nadam se da će se brzo moći vratiti i drugi u svoje crkve, posebno u Zagrebu gdje žive moji rođaci. Tamo uvijek odlazimo u crkvu Svetog Franje na Kaptolu. Sada sam tužna jer je ta crkva dosta oštećena u potresu. Fratri su se morali seliti samostana. Odnijeli su sve vrijedne stvari koje nisu oštećene. Želim im da se crkve što prije obnove, da i tamo opet bude zajedništa pjesmi i radosti. Do tada ćemo ostati povezani u molitvi, strpljivi i mirni, u Božjim rukama. Što u šuli nedostaje? To je nedjeljna misa. Što u ovim trenucima povezuje ušulu s drugim vjernicima,
se sjećate? Praćenje mise i molitva na TV-u. A što ona naziva siromašnim životom? Naravno, to je život bez drugih. Vidimo da je Uršula naglasila kako joj nedostaje nedjeljna misa i zajedništvo. Zapravo joj nedostaje susret s Isusom i susret s drugima. Upravo su crkve nastale zato da se u njima na poseban način u slavljenju mise i sakramenata susrećemo s Isusom i jedni s drugima. Sve je počelo jako davno. Vraća nas na događaj Velikog četvrtka, na Isusovu želju. Ovo činite meni na spomen. Kada se okupljamo u crkvi, na svetoj misi ispunjavamo Isusovu želju i On je s nama tu na poseban način. Olga iz 6a kaže: uvijek rado idem u crkvu za mir u svojoj duši. A Sara iz istog razreda piše: kad sam u crkvi, uvijek se osjećam sigurno, srce mi je punije, a nakon odlaska sretna sam ostatak dana. Čim uđemo u crkvu, najprije uočimo oltar i prostor oko oltara. Najvažnije, najsvetije mjesto uz svetohranište je oltar. On predstavlja Krista. Oko njega okuplja se zajednica. Mnogi to vole slikovito izraziti. Crkva građevina je zgrada podignuta oko oltara, a oko oltara se gradi crkva, zajednica Božjega naroda. Odijelo ne čini čovjeka, ali ipak o njemu puno govori. Tako je i nama prva briga crkva živa zajednica. Međutim, i crkva kao liturgijski prostor puno govori o našem pristupu i doživljavanju svetoga. Važno je kako se uređuje i održava liturgijski prostor. Kad neko ulazi u dvoranu, najprije pozdravlja skup. Svećenik, međutim, najprije pozdravlja oltar, a tek posle vjernike. Uljudno straži da se najprije obratimo domaćinu i da ga pozdravimo. Domaćin u crkvi koji ugošćuje okupljene vjernike je sami Krist. Njemu ide prvi pozdrav. Zato se svećenik najprije obraća njemu, to jest oltaru, i pozdravlja ga poljupcem. Uz oltar najsvetije mjesto u crkvi je svetohranište, u kojem se čuvaju posvećene hostije. Kad uđemo u crkvu, kako znamo gdje je svetohranište? Njegovo mjesto u crkvi označeno je vječnim svjetlom, svjetlom koje neprestano svijetli. Kada ulazimo u crkvu, činimo znak križa sa blagoslovljenom vodom i tada se trebamo pokloniti Isusu koji je u svetohraništu. Poklekne se mirno na jedno koljeno do zemlje. Istaknuto mjesto u crkvi s kojega se čita Sveto pismo je ambon. Kad se u crkvi čita Sveto pismo, tada sam Bog govori svomu narodu, a Krist prisutan u svojoj riječi navješćuje evanđelje. Stoga čitanje Božje riječi treba slušati s poštovanjem, a navještanje Božje riječi treba biti kroz lijepo, pravilno i dostojanstveno čitanje. Petra, čitačica, kaže: dok čitam u crkvi, osjećam se uzbuđeno i ponosno. U srcu osjećam pomalo strah da ne pogriješim. Razmišljam o svojem ponašanju. Božja riječ me potiče da budem bolja. Ovu sliku, odnosno ovaj digitalni uradak, napravila je Lana, učenica 6. razreda. Sada sami pogledajte malo bolje i uočite što sve vidimo na slici. Naravno, krstionica, kip. Ovo za nas, za vas nije bio problem, nadam se. Ljepota cvijeća u našim crkvama pridonosi ozračju veselja i slavlja. A najljepše i Bogu najdraže cvijeće su djeca oko oltara. Toni iz 6a kaže: kad ministriram, osjećam se sretno i ponosno. Istodobno sam miran
i uzbuđen. Osjećam Isusovu blizinu i srce mi nestrpivo čeka svetu pričest. U unutrašnjosti crkve nalazi se još mnogo toga. Svakako u crkvama nalazimo i postaje križnog puta. Na ovoj slici vidimo jedan jako neobičan križni put i uskrsnu svijeću. A sada zaustavite video i riješite ovaj radni list. U njemu se nalazi crtež na kojem morate pronaći i označiti ono što se nalazi u crkvi. Zatim odigrajte ovaj digitalni zadatak u kojem trebate povezati, to je spojiti sliku i odgovarajući naziv, odnosno opis. Što uočavate na ovim fotografijama? U pravoslavnim crkvama dominira ikonostas. Ikonostas je pregrada koja u crkvi dijeli svetište od prostora za vjernike. Prekriven je ikonama. Oltar se nalazi iza njega. U protestantskim crkvama propovjedaonica je uzdignuta, kao da se time još više želi naglasiti riječ Božja koja silazi na zajednicu. O tome ćete više učiti do godine. Crkva je kuća Božja, sveto mjesto. U crkvi je potrebna pristojnost i lijepo vladanje više nego igdje. Svojim lijepim ponašanjem pokazujemo koliko poštujemo Boga i cijenimo svoju vjeru. I kada ulazimo u crkve koje nisu katoličke ili u bogomolje drugih religija, treba se ponašati pristojno. Poštuj i prostor i ljude. Već smo govorili, kada ulazimo u crkvu, prekrižimo se blagoslovljenom vodom i poklonimo se Isusu u svetohraništu. Kako činimo znak križa? Kakav je moj poklon? Posebno treba izbjegavati nemarno križanje. Znak križa i poklon treba činiti s poštovanjem. Naravno da svoj mobitel trebaš isključiti. Nije lijepo u crkvi govoriti glasno, smijati se, trčati, jesti, žvakati žvakače gume. U crkvu treba poći na vrijeme. Kašnjenjem omalovažavamo službu Božju i ometamo ostale vjernike. A što je sa našim odjevanjem? Odjeća koju nosimo u crkvu treba biti uredna, čista, pristojna. Neshvatljivo je da u kazalište idemo pristojno odjeveni, a u crkvu ponekad dolazimo u kratkim hlačama. Pogledajte malo još ove sličice. Promislite na što nas one upućuju, što moramo promijeniti u svom ponašanju ili što moramo nastaviti. Spomenuti učenik Toni kaže, kad sam na oltaru, ja sam uzor narodu i pokušavam biti što usmjereniji na ono što se događa. A kakva je naša pažnja? Naše ponašanje. Zadatak za vas. Izradi svoj plakat o ponašanju u crkvi. Kako bi tvoj plakat promicao bonton u crkvi? Kao pomoć pri izradi što kvalitetnijeg plakata možete pogledati i ovu rubriku. A ako želiš više, nacrtaj unutrašnjost svoje crkve. Možda svojim radom nećeš razveseliti samo vjeroučiteljicu ili vjeroučitelja, nego i svoga župnika, a možda tvoj uradak pronađe i svoje mjesto u župnom listu. Ako u razredu imaš prijatelja koji nije katolik ili nije kršćanin, razgovaraj o njegovoj crkvi ili o njegovoj bogomolji, upoznaj njegovo sveto mjesto, uoči sličnosti i razlike ili istraži neku crkvu koja nije katolička putem interneta. Što ste danas naučili na vjeronauku? Zaustavite snimku, pročitajte i sami procijenite. Draga djeco, došli smo do samoga kraja naše video lekcije. I dok još uvijek ne možemo slobodno i bez ograničenja ići u crkvu na misu i molitvu, svojim životom po vjeri učinimo naše domove i obitelji pravim kućnim crkvama. Srdačno vas pozdravljam. Neka vas i vaše obitelji čuva dobri Bog.